Zastupnici, svoju raspravu o smjeni ravnatelja HRT-a vezat ću uz renome, odnosno imidž HRT-a, za koji bi rekao da je nužan da bi se ostvarilo djelovanje HRT-a onako kako bi to trebalo biti. Taj imidž cijelog HRT-a nužno je i blisko povezan sa imidžem ravnatelja HRT-a i taj imidž HRT-a je danas na vrlo niskoj razini, ne samo u Bosni i Hercegovini, o čemu je govorio gospodin Ljubić, nego u velikom dijelu Hrvatske, vezano i uz poslovne poteze gospodina Radmana, ne samo uz program. Upozorit ću i zastupnike da na HRT-u osim informativnog programa postoje mnoge druge reakcije koje izvrsno rade svoj posao. Glazbene proizvodnje, osobno sam zaposlenik bio HRT-a, imam preko 20 godina staža na HRT-u i morate znati da kad pada imidž HRT-a u javnosti, kao kolateralna žrtva ispadaju oni dijelovi HRT-a koji zaista dobro rade i zato bih htio da sva ljutnja koja se u hrvatskom narodu, a i među političarima stvara prema HRT-u, da uvijek bude kritična i da se pazi točno na koga se ta ljutnja odnosi. Vjerojatno znate da prema novom zakonu o HRT-u ravnatelj ima zaista velike ovlasti. Dakle, osim ovih dopisništava koje su ukidana u Bosni i Hercegovini, a kad se pogotovo to stavi u kontekst da Turska ima, mislim, preko 30 novinara u Bosni i Hercegovini, da Srbi imaju praktički u svakom gradu dopisništva, kad se to onda stavi u tom kontekstu koliko su u stvari Hrvati u lošoj poziciji, mora se pozivati na odgovornost. Jednako tako i u brojnim hrvatskim gradovima gdje su ukidana dopisništava, gdje su ljudi jednostavno manje počeli percipirati HRT kao svoju nacionalnu televiziju. Uz to, kad vidimo poteze koje ne mogu razumjeti, kad se selio Dnevnik sa pola osam na sedam sati, pa kad smo izgubili one 4 minute propagandnog programa, što je otprilike 7-8 milijuna kuna donijelo minusa, pa i čak kasnije kad se Dnevnik skratio da završi prije 8, još uvijek je tih 4 minute smanjeno na 2 radi one TV potire, pa zatim seljenje sportskog programa sa drugi na četvrti program, gdje je isto čak po nekim procjenima i 15 milijuna kuna nastao minus. Dakle, postoje brojni poslovni potezi koji su mi nerazumni. Međutim, za razliku od kolege Mesića, ja ću reći da svatko tko misli da ravnatelj nema utjecaj na program, da griješi. Kako god mi taj zakon posložili, dakle, ovisno o tome koja emisija će dobiti novaca, koliko će dobiti novaca, se utječe na program. I mislim da je upravo tu jedan važan dio renomea HRT izgubio upravo preko intervencija gospodina Radmana. Tako da u svakom slučaju, kad gledam ukupno djelovanje gospodina Radmana i dokud je on doveo HRT, odnosno u onom smislu, umjesto da HRT bude nekakva poveznica svih ljudi u Hrvatskoj, različitih svjetonazora, različitih političkih preferencija, mislim da apsolutno njegovo vođenje HRT-a nije išlo u tom smjeru i zato smatram da ova sva natezanja koje on imao sa nadzornim odborom, a ponavljam, imao je vrlo velike ovlasti, a unatoč tome imao velika natezanja sa nadzornim odborom, da se nikako ne mogu tolerirati i da se tu treba gledati zakonitost, ono što je govorio kolega Mesić, i zato podržavam smjenu gospodina Radmana sa čela HRT-a. Hvala lijepo. Hvala. Sljedeća pojedinačna rasprava